Nakon slavnog trenera Roberta Mancinija u Bosnu i Hercegovinu doputovao je i slavni golman Gianluigi Buffon. Golman Juventusa i reprezentacije Italije u Mostarsku i zračnu luku sletio nešto prije 10 sati i to privatnim zrakoplovom, odakle se uputio prema Međugorju. Detalji njegova posjeta za sada nisu poznati, kao ni je li mu dolazak u poznato svetište preporučio upravo Mancini. Nije mogao izbjeći ipak našem snimatelju, ali nažalost nije bio raspoložen davati izjave. Oh, no, no, no.